molit ćemo molitvu zaštite, oslobođenja. In nomine Patris et Filio et Spiritus Sancto. Bog nek ustane, razbježali se dušmani njegovi, svi mrzitelji njegovi pobjegli pred njim. Kao što dim iščezava i njih neka nestane. Kako se vosak topi pred ognjem, nek nestane grešnika pred licem Božim. Imenom svojim spasi me, jakošću svojom opravdaj me. Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj k tebi da dođe. Kirije eleison, Kriste eleison, Kirije eleison, Gospodine Bože naš, gospodaru vjekova, kralju svemira, svemogući i svemoćni, ti koji si sve sazdao i sve preobražavaš, jedino sa svojom voljom, ti koji si u Babilonu pretvorio u rosu, sedam puta jače užarenu peć, te spasio sveta tri svoja mladića, spasio đavolskog ognja sluge svoje, od svih zavjera, podmetanja, laži, otrova, ukloni, gospodine, djela đavolska i djela slugu đavolskih. Spasi narod svoj, blagoslovi baštinu svoju. Spasi, izbavi, blagoslovi naše obitelji, naše mlade, djecu, bračne drugove, sve koji su u krizi, ugrozi, koji očajavaju, koji su u nemiru i strahu, ti ih izbavi iz tog ognja đavolskoga. Ti koji si učitelj i liječnik naših duša, ti koji si spasenje onima koji se tebi obraćaju, ponizno te molimo, zazivamo tvoje sveto ime, uništi, istjeraj, protjeraj, natjeraj u bijeg svaku đavolsku silu, svaku sotonsku prisutnost, zavođenje, podmetanje, laži, prijetvornosti, lukavosti, otrove, svaki zli utjecaj, vraćanje, magiju, okultizam, idolopoklonstvo, bezboštvo, psovku, kletu, uroke, zle čini, sva praznovjerja, krivovjerja, svako zlo koje su opake osobe, predanje ne zlu i đavu učinile na slugama tvojim, nek bude skršeno sada i poništeno, svako noćno strašenje, prisile, prisilne misli, đavolske sugestije, laži, sumnje, sumnjičenja, podmetanja, zavođenja. Gospodine, iskorijeni svaku opačinu, svaki korijen sotonski, iščupa, iskorijeni svaki gorki korijen sotonski, svaki otrov. Daj, gospodine, milost na oprizivanje svetog imena tvoga, da onaj koji je do sada strašio pobjegne prestrašen i ostupi nadvladan, te da sluge tvoje potkrepljena srca i nepovrijeđena uma mogu tebi dostojno služiti. Daj, gospodine, da umjesto zavisti, vraćanja, čaranja, podmetanja, dođe na tvoje sluge obilje tvojih dobara, snaga, uspjeh, ljubav, zdravlje, blagoslov, napredak. Ti, gospodine, koji ljubiš sve ljude, pruži svoje moćne ruke, svoju uzvišenu i moćnu mišicu, te dođi u pomoć slugama svojim, pohodi svoju sliku, pošalji im anđela mira, snažnoga, zaštitnika duše i tijela, da udalji, otjera, potjera, iskorijeni, poništi, rasprši svaku zlu silu, svako proklestvo, urok, nesreću, pokvarenost, zavidnih osoba, tako da ti po tvojim okriljem i zaštitom tvoji proseći štićenici, sluge mogu pjevati. Gospodin je moj pomoćnik, moja zaštita i snaga, neću se bojati onoga što bi mi mogao učiniti čovjek. Neću se bojati zla, jer ti si sa mnom. Ti si moj Bog, moja snaga, moj moćni gospodar. Gospodar mira, otac budućih vjekova. Da, gospodine Bože naš, smiluj se svoje slici, spasi sluge svoje. Oslobodi ih od svake prijetnje, nesreće, štete, posljedica zla, utjecaja nastalih zbog zlih djelovanja. Od svih proklestava oslobodi sluge svoje, ukloni zapreke, nesreće. Zaštiti i postavi iznad svakoga zla. Po zagovoru više nego blagoslovljene Majke Božije, Vazda Djevice Marije, slavnih arkanđela i svih svetih tvojih, Bog nek ustane. Razbježali se dušmani njegovi, svi mrzitelji njegovi pobjegli pred njim, kao što dim iščezava i njih neka nestane.
kako se vosak topi pred ognjem, nek nestane grešnika pred licem Božim. Evo križa Gospodnjega. Bježite, stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Koga da se bojim? Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim? Tko god zazove ime Isus, bit će spašen. U zazivanju imena Isus dolazi naša snaga i izbavljenje. Sveti Mihajle, arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla. Neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo. A i ti, Vojvodo, vojske nebeske, Sotonu i druge pakosne duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću upakao protjeraj. O Mario, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani, na času smrti ti nas primi, začeće tvoje neoskvrnjeno. Prečista Bogorodice, veselje navijesti svemu svijetu, jer je od tebe isteklo sunce pravde, Isus Bog naš, koji odriješiš i proklestvo, dade blagoslov i smetavši smrt, dade nam život vječni. Evo kaže Isus Nikodemu, treba se roditi na novo od ozgor. A Nikodem se čudi kako netko star odrastao se može na novo roditi. Zar može takav ponovno u krilo majčino? Kaže mu Isus, Nikodeme, Nikodeme, ti li si učitelj u Izraelu, pa toga ne poznaješ. Roditi se od ozgor, znači roditi se od Boga. Vjetar puše gdje hoće. Čuješ mu šum, a ne znaš odakle dolazi ni kamo ide. Tako je sa svakim tko je rođen od duha. Evo, kad god se umivamo ujutro, svježina nas prožima, molitva je naše umivanje, ali i vidimo i rađanje, izranjanje iz onog propadljivog, novo rađanje od Boga. Kad god smo u molitvi, mi se rađamo, obnavljamo, pomlađujemo, snaga nam se vraća. Eto našeg lijeka i naše pobjede. Što češće nađimo evo vremena, jutro smo Gospodinu uputili svoju molitvu, a sad svak svoje dužnosti. Ako radiš svoje dužnosti s ljubavlju i to pretvaraš u molitvu. Eto, dragi moji Facebook kršćani, s nama je Gospodin nad vojskama, naša je utvrda Bog Jakovljev, a sada, evo, idemo srknuti malo kavice ili već šta vi srčete, čaja, bijele kavice, divke, uglavnom, dobar tek koji niste doručkovali, a koji ste doručkovali, sretna vam probava. Gospodin s vama i s duhom tvojim, blagoslovio vas svemogući trojedini Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Vidimo se.